Pozdrav ekipa, evo nas opet, nova tribina emisija, u istom izdanju, Joe je tu. Čekaj, Ruka nije izdružila iz kadra. Evo. Kao i uvijek, spremili smo nove teme. Da, dakle, ovoga puta ćemo raditi Paul Pogba i Manchester United. Ko će van, oni ili Mourinho, možda obojci, možda ni jedan. Radit ćemo i Hajduk, Zolja, Hanze, bye bye. Ali pitanje je, što može Hajduk bez njega, je li to bio dobar potez ili loš? Radit ćemo hrpu aktualnosti i dati komentar za njih. Specijalni gost ove emisije je... Čeko Vela! Pogba, povedi nas! Mino Raiola, kakav čovjek. Ako niste čuli za njega, on je ono što se s punim pravom zove superagent. On s jedne i George Mendes s druge strane i ponovo je zakuho gulaš. A naravno, stvar je eskalirala sa njegovim najvećim dijamantom, sa Paulom Pogbom. Što se dogodilo? Alexis Sanchez je došao u Manchester United, siguran sam na intervenciju Raiole, odmah je Pogba se zaletio tamo u ured i rekao, ej, pa ne može on imat plaću veću od mene, pa ja sam ovdje glavna faca. Onda poslije toga Pogba počne malo na terenu igrat, ne baš u punom intenzitetu, posvađa sa Mourinhom i onda na kraju, to smo čuli neki dan, Pogba dođe u novinama i kaže, što možda nije istina, ok, ili ja, ili Mourinho. I situacija odjednom se čini nepopravljivom. E sad, prva stvar koju treba vidjeti je, što mnogi će reći da zapravo nije istina, je li Pogba stvarno takav dragulj? Je li on neko ko može nositi marketing vašeg kluba? Joe će nam dati brojke. Kada je dolazio iz Juventusa u Manchester United, Paul Pogba je postao vlasnik najskupljeg transfera u povijesti nogometa. U ljeto 2016. godine plaćen je 105 milijuna eura, nakon čega mu je odmah dodijeljena i najveća plaća u klubu, uz Wayne Rooney. Trenutno od Uniteda prima oko 290 tisuća funti tjedno za svoje usluge. Sve do ove zime i dolaska Alexisa Sancheza iz Arsenala bio je najplaćeniji u klubu, no s 350 tisuća funti tjedno ta titula sad pripada Čilancu, što znači da između njih dvojice stane plaća jednog Antonija Marciala ili tri Markusa Rashforda. Prošle sezone prema prodaji dresova koja odlično predstavlja marketinški potencijal nekog igrača, samo su Messi i Ronaldo bili ispred Pogbe. Alexis Sanchez se na spomenutoj listi našao na 8. mjestu. Sve to osjetio je i United, koji je podigao prodaj dresova za 40%, te je prodao blizu 3 milijuna dresova diljem svijeta. Na dolaskom u United je Alexis Sanchez se odmah pobrinuo za pokoji rekord, pa je prema riječima izvršnog dopredsjednika Eda Woodwarda srušio dotadašnji siječanski rekord prema prodanim dresovima za 3 puta. Objava o njegovom dolasku na Instagramu dobila je najviše reakcija ikad na Unitedovom profilu. Na Facebooku je podijeljeno rekordan broj puta, baš kao i na Twitteru, na kojem je hashtag Alexis7 bio broj 1 u trendovima širem svijetu. Za United, koji je prema najnovijoj Deloitteovoj listi broj 1 u nogometnom svijetu financija, to je prilično važno, budući da gotovo 50% njihovih prihoda dolazi upravo od komercijalnih aktivnosti. Ok, situacija jednostavno eskalirala. Moramo se postaviti pitanje, Pogba ili Mourinho? Ako Pogba, za koliko love? I zato smo i vas pitali na našoj Facebook stranici, ako ovoga ljeta dođe ponuda na 100 milijuna eura, a vjerojatno bi mogla doći. Da li Manchester United treba prodati Paula Pogbu? I rezultat je 50-50. Pola vas misli da treba, pola misli da ne treba. Kada gledamo u analize koje je napisao Bruce Wayne prije koji dan, gdje jako dobro se cira kako igra Paul Pogba, vide se svi njegove nedostatke. Inače, Bruce Wayne je lik koji nam daje screenshotove, koji analizira pozicijsku situaciju na terenu, koji nam daje sve te alate kojima onda možemo vidjeti koliko je neko bitan ili nebitan za funkcioniranje formacije, što na kraju krajeva bude neka ključna stvar. Paul Pogba je počeo tankirati u obrani, jer Manchester United u posljednje vrijeme, 2-0 protiv Tottenhama u gostima, totalni kolaps. 1-0 protiv Newcastle, 0-0 protiv Sevilla, gdje je Sevilla bila puno bolja momčad, je davno djelovala kao ekipa koja nema prave ideje u igri. Jer situacija generalno gledajući nije toliko loša. Drugi su u prvenstvu, mogu uzeti Ligu prvaka, mogu uzeti FA Cup, ali ako će igrati ovako, onda ne mogu ništa. E sad pravo je pitanje, je li Pogba stvarno toliko potonuo u igri? Jer čak i ja imam dojam, lik je duh na terenu. Ako se pogledaju brojke, Pogba je dolaskom u Manchester United dobio nešto drugačije zadatke nego na što je navikao tijekom zadnje dvije sezone u Juventusu. Još iz Juventusa, ali i prošle sezone s Unitedom, Pogba je u ligi oduzimao oko 3 lopte po utakmici, što presjecanjem, što startovima. Te brojke su ove sezone pale na 2,2 po utakmici u Premier ligi, a pad se osjeti i na broju počinjenih prekršaja, što sugerira kako su mu se defenzivni zadaci promijenili ili ih jednostavno ne obavlja aktivno kao prije.
Promjena je vidljiva i napadačkim segmentima igre, jer u Unitedu je puno više uključen u samu izgradnju igre, pa je posljedično tome podigao broj dodavanja i dugih lopti za 50% u odnosu na eru u Juventusu, baš kao i ključna dodavanja. 9 asistencija koje ima u Premier Ligi, što ga čini 7. najboljim u ligama petice, prikupio je u 14 utakmica, a od dolaska Alexa Sancheza ne samo da nema asistenciju, već nije uspio pisati ni barem jedno ključno dodavanje u 4 odigrane utakmice. Njegova neaktivnost u igri možda se najbolje vidi u činjenici kako je uputio samo 4 udarca prema suparničkom golu, a dosad je prosječno pucao preko 3 puta po utakmici. Stoga nije ni čudno da mu je Mourinho minutažu tijekom tog perioda smanjio na malo više od sat vremena igre. Ok, ekipa, dakle, kako smo najavili, moj kolega Željko Vela je tu s nama. Je li problem, znači, kod Manchester Uniteda i tog sukoba Mourinho-Pogba taktika, ili je problem psihologija? Pogotovo ako uzmemo u obzir njegovu lošu reakciju nakon transfera Alexisa Sancheza. Ja mislim da je, ono, 95 prema 5 psihologije. Ok. Problem je više u tome što je taj sukob poprilično očit. Problem je u tome što je možda u jednom trenutku Pogba pomislio da je veći od Mourinho. Njegov govor tijela, njegovo ponašanje na terenu, njegovo ophođenje u odigravanju i na terenu, geste, pokazuju da on je negdje drugdje, da taj svoj posao odrađuje. Ali to mislim da je tek fenomen zadnjih 5 utakmica. Mislim da to nije bilo na početku sezone. Da, govorimo o ovom dijelu gdje se sada situacija zaoštrila. Da, ti došlo na noć. Dakle, problem je psihologija. Taj sustav sa Matićem, nebitno ko je, da li njega kao osmice ili prednjeg u 4-2-3-1, je relativno dobro funkcionirao na početku sezone. Tako da, nema se govora da za njega nema tu mjesta ili da je to neki problem. Ne. On sigurno ima tu mjesta. E sad, da li se to može riješiti tako da United da njemu jednaku plaću kao Sanchezu i da se to sve nekako stavi ili pod tepih ili raščisti? Da li to moguće se naći u ovom trenutku? Pa, moguće je kao kratkotrajno nešto što će premostiti problem. Ali ako imaš čovjeka koji prodaje najviše dresova na svijetu, a Pogba prodaje najviše dresova na svijetu, koji tvom brendu omogućava da uz Real Madrid bude najveći nogometni brend svijeta, onda mi je logično da on, kad dođe Alexis Sanchez, da kaže, ok, ne može on imati veću plaću od mene. Da, ali mora li to biti prve sekunde, prvog tjedna kad je ovaj došao? Ako ti je Mino Raiola menadžer, mora. Jer, ajde ti, Pogba, povuci ovu momčad. Pogba, povedi nas. Pa, napravi da budemo drugi i da završimo 10 bodova iza ili 8 bodova iza City-a, kojih već ne možemo stići, i da osvojimo nešto, ajde, i onda dođi na kraju sezone i reci, gospodo, ja bi veću plaću jer mislim da sam to zaslužio. Da, okej. Okay. Ajmo samo onda za kraj. Koji očekuješ epilog ove situacije? Manchester prodaje Pogbu na ljeto, stvari se saniraju tako da mu se daje plaća, ili stvari se saniraju na neki drugi način? Šta je nekako najizglednije? Ili ovo nastavlja tinjati, pomalo se rasplamsavati, ovisno o kontekstu, ovisno o rezultatima. Što rezultati budu slabiji, ovo je veća neuralgična točka, uvijek je to tako. I na kraju sezone Pogba ide negdje, to je jedan mogući scenarij. Drugi mogući scenarij, Pogba se resetirao i živjeli su sretno do kraja ove sezone i onda dosta ovisno o rezultatu, ovisno o tim pregovorima, gdje ja bih zadržao Pogba. Ja ne plediram da se njega riješi pod svaku cijenu, ali ako može biti normalan, to bi pomoglo. Da, ja isto mislim da će ključno biti koji će biti ove sezone rezultat. Tako. Jer ako oni primjerice ostanu drugi, osvoje Ligu prvaka, onda ovo sezona veliki uspjeh, tako, onda se sve može opravdati. Ma dobro, to su bile pozitivne tenze. Tako je. Jer je njemu stalo. Ali ako ne bude rezultata, onda će biti ponovo, on je kriv, ovaj će reći, on je kriv. Mislim, nije ni Mourinho baš pao s kruške. Manchester, bez obzira na rezultate, trpi kritike oko igre. Tako je. I on je sad stvorio kontekst da se u slučaju da rezultati izostanu, stvorio priliku da kaže. Ovaj nas uništava. Tako je, da. On je stvorio priliku da se napravi alibi i to protiv čovjeka. Da, ljudi zapravo već polako vole mrzit. Ok, ali neki zaključak je, ovisno o rezultatu će se raspustiti. Tako.
Ove igre su prve zimske u povijesti na kojima je bilo preko 100 natjecanja, povećanjem sa 98 u Sočiju prije 4 godine na 102 ove godine u 15 različitih sportova. No to nisu jedine zanimljivosti i rekordi. Ester Ledecka je postala prva sportašica koja je uspjela osvojiti zlatnu medalju u dva različita sporta na istim igrama, pobjedivši u skijaškom superđiju i paralelnom veleslalomu u snowboardingu. Norvežanka Marit Bjørgen je osvojila ukupno 5 medalja, što nikome drugom nije pošlo za rukom na ovim igrama. No sa ukupno 15 osvojenih medalja u karijeri skinula je Bjørn Dalena s mjesta najtrofejnijeg zimskog olimpijca ikad. I sama Norveška je sjušla rekord Amerikanaca po broju osvojenih medalja. Njihovih 37 iz 2010. sada je nadmašeno sa norveških 39, a usput su skupa s Njemcima izjednačili kanadski rekord od 14 zlatnih medalja iz Vancouvera. Kad smo već kod najviše zlatnih medalja, najuspješniji na ovim igrama su bili Norvežan Johannes Heflot Klebo i Francuz Martin Fourcade sa 3 osvojene zlatne medalje. U 20 različitih navrata rušeni su olimpijski rekordi, triput svjetski rekord te dodijeljeno 7 najboljih ocjena u umjetničkom klizanju. Nizozemac Sven Kramer ispisao je povijest zlatnom medaljom u brzom klizanju na 5 km, te je postao jedini koji je osvojio zlato na istom natjecanju na 3 različite olimpijske igre. Na nešto drugačiji način, povijest je ispisao i Noriaki Kasai, kao prvi sportaš koji je upisao nastupe na 8 različitih zimskih olimpijskih igara. Na jugu je opet veselo, naravno glavna tema je ko uvijek Hajduk, jer što se dogodilo, otišao je Frank Zoljao Hanza i opet se digla cijela halabuka. Naime, on će u budućnosti igrati u kineskoj drugoj ligi za Shenzhen, Hajduk je tu dobio nekih 1,5 milijuna eura, možda malo više, i sad opet postoji tu dvije škole mišljenja. Prvo kaže, s obzirom da o Hanza, da mu isticao ugovor, da ga se moglo unovčiti samo još sada, s obzirom da je radio probleme klubu i sve to skupa kako već ide, dobro se lovo ovdje ubralo. A drugi će reći, ne, prethodno je otišao i Ante Erceg. Ne, Ohanza je u posljednjih 5 utakmica pokazao da kad je zdrav, da kad prođe pripreme, da kad je u dobrom stanju, da može biti možda i najopasniji igrač lige. I osim bez takva dva igrača pokazuje da Hajduk ima plafon gdje ne može zadržati tip igrača koji ih može odvesti na stepenicu više. Što god ta stepenica bila. Možda osvajanje kupa, možda približavanje Dinamu. I sada ćemo prvo kroz brojke, a onda kroz interpretaciju vidjeti što je bliže isti. Hajduk je tijekom ove sezone prema Transfermarktu prodao igrače u vrijednosti 14,5 milijuna eura. Naravno, najveći dio otpada na Vlašićev transfer u Everton, ali posljednja dva transfera, Ercegov u Ujedinjene Arapske Emirate i Ohanzin u Kinu, izazvale su nešto veću buku. Ante Erceg je otišao u trenutku kada ga je većina javnosti vidjela kao najboljeg igrača u Hajduku, što s 9 golova i 4 asistencije u prvenstvu donekle potvrđuju, iako bi dublja statistička analiza pokazala da nije sve toliko idealno. Hajduk je za 28-godišnjaka dobio 1,5 milijuna eura, no to je tada podijelilo javnost, jer dio je smatrao kako bi trebao biti skuplji, pozivajući se na činjenicu da imao važeći ugovor još par sezona. Dio njegovog napadačkog tereta preuzeo je Franco Hanza, za kojega je Hajduk sada dobio 300.000 eura više nego za Ercega. U 3 utakmice proljetnog dijela prvenstva upisao je 3 gola i 2 asistencije, ako uzmemo period od zadnje 5 ligaških utakmica u seriji od 6 pogodaka i 3 asistencije. Važna stavka koja se treba spomenuti tijekom razgovora o transferu je svakako i činjenica da ga je Hajduk mogao besplatno izgubiti na ljeto, budući da su mu ostala još samo 4 mjeseca ugovora. Osim toga, Ohan za igrač koji se konstantno borio protiv ozljeda, iako ovo sezonskih odigranih 58% mogućih minuta zvuči malo, treba zapamtiti da je to prošle sezone bilo tek 29%, odnosno 10% u pretprošloj sezoni. Pa kada se sve to uzme u obzir, čini se da je ova odluka uprave o prodaji sasvim razumna. Ok, kad smo pisali vas na samoj tribini, je li Hajduk trebao prihvatiti tih 1,8 milijuna ili 1,5 milijuna eura za Ohanzu, čak 75% je reklo da. Kad smo pitali za Ercega, također je bio sličan omjer u korist Hajduka. I sad, ako pogledamo analizu od našeg starog korisnika Munje, koji bi puno i prije pisao o Hajduku i koji je čak i uključen oko rada samog kluba, on kaže ne da je to dobra prodaja, nego da je to pravi jackpot. Manje više koristi argumente koje je koristio i Joe. Dakle, Ohanza nije puno igrao za klub. Igrao je na refule, isticao mu je ugovor. I kad se sve to skupa zbroji i oduzme, plus njegova neučinkovitost u obrani, ovo je jackpot. Da oni koji kažu Hajduk gubi svoje najbolje igrače, griješe u tome što svaki klub će gubiti svoje najbolje igrače. Svaki klub na ovim područjima će u nekom trenu biti talac igrača. Rijeki se to događa stalno. Da li ima izlaza iz toga? Pa, rekao bi da je jedini izlaz iz toga da neko poput Zdravka Mamića postane gospodar života i smrti, ali onda je to i gore nego da gubiš svoje najbolje igrače. E sad, da bismo testirali tu tezu,
pozvali smo Željka Velu, velikog Hajdukovca, koji je bio s nama i na dijelu Manchester Unitedu, da malo vidimo je li Hajduk uništio perspektivu, što znači ove prodaje i jel sam ovdje. Ok, dakle, otišao je Franko Hanza. Otišao je ranije Jan Terceg, mnogi će reći dva, možda ne najbolja, ali najopasnija Hajdukova igrača. I sad, Željko iz velikog Hajdukova, to se manje više zna, ali jednog je tako, svi poznavate prilike. I sad, da li bi se ti, čisto za početak, složio da su to u ovom trenu, kad su bili prodavani, dva najopasnija Hajdukova igrača? Da, apsolutno da. Terceg je bio u trenutku kad je prodan prvo ime Hajduka, a Hanza je super, ne računajući ovu utakmicu protiv Slaven Belupa, jer ona je dio ove priče. Tako. Ona je dio ove priče, pripremno razdoblje i prve dvije utakmice Hanza je ime broj 1. Tako. E sad, ključno pitanje, Hajduk neće biti prvak ove sezone, to se manje više zna. No međutim, i sam sam mi rekao kad smo bili razgovarali, da ljudima donje, dakle hajdučkom puku bi strašno puno značilo da oni uzmu kup. Pretpostavljam da je tvoje pitanje je li Hajduk trebao njih zadržati ako želi osvojiti taj kup. Ja bi ti ovako odgovorio. Hajduk bi s njima dvojicom imao puno veće šanse da osvoji kup nego što će imati bez njih dvojice. E, okay. Ali pod jednim uvjetom. Dobro. Samo da za njih nikada nije došla ponuda. Da za njih nije došla ta ponuda, onda se priča o njihovoj prodaji seli u šesti mjesec ove godine. Hanza bi otišao bez odštete. Hanza bi, ako ne bi umeđu vremenu potpisao novi ugovor, otišao bez odštete. A realno, Ante Erceg je prekasno došao, u prekasnim godinama je došao u Hajduk i počeo igrati svoje neke najbolje utakmice. On ima 28 godina. Prema tome, malo je već zadnji vlak da se uzme neki dobar novac. I u šestom mjesecu da su se oni prodali za isti ovaj novac, za iste ove klubove, ne bi bilo prevelikog razgovora oko toga je li trebalo ili nije trebalo. Šta je problem da se vratimo na bit? Ja mislim da je Hajduk odbio te ponude, da on bi izgubio novac, a ne bi imao previše koristi od Ercega i od Ohanze. A jel misliš da ta kompenzacija od tih 2,5 milijuna eura ili plus minus 200 tisuća je adekvatna za njihovu igračku vrijednost? Primjerice, jer centar for Crvene zvezde Boači je otišao za 5,5-6 milijuna eura, no on je ipak igrač koji više igrao kontinuitetu. Igrao kontinuitetu, Boači je igrao Europsku ligu ove godine, Zvezda je prošla nokaut fazu i tako dalje i tako dalje. Jer i meni se čini da zapravo za Antu Ercega, koji isto u svojoj karijeri ima problema s ozljedama i koji je odigrao sad jednu strašno dobru polusezonu i ajde, prošle sezone bio isto solidan, je i Ohanzu, koji je doslovce se prodao na račun ono hajpa iz pet utakmica, se zapravo ne može dobiti veći novac. Nisu to igrači od 21 godine kojima se ne zna plafon. Na njima obojici je Hajduk zaradio, čak kad gledaš kad ih je doveo, kad ih je i za koliko prodao, a u međuvremenu su i dobili neke utakmice na račun tih golova i ostavili su nekakav trag. Ako gledaš iz perspektive transfera Dinama, svojih igrača, to je kikiriki novac. Ali nemojmo zaboraviti da je Hajduk svoje juniore najbolje do prije koju godinu prodavao za 200-300 tisuća eura. Prije nego što su odigrali uopće jednu utakmicu. Znači, ovo je sada veliki korak naprijed. Ovdje je samo ta vaga kup novac, kup novac. Dobra, da li Hajduk ikad može doći u tu situaciju da odbije takve ponude, a da igrači nisu nezadovoljni? Mislim, kojom metodom bi se klub doveo u tu situaciju? Pa doveo bi se u tu situaciju da, na primjer, sada neko ponudi 1,5 milijuna eura za golmana Karlo Leticu i ja mislim da to Hajduk bi odbio glatko i da bi Karlo Letica rekao i dobro da ste odbili. Vrlo solidan golman, recimo neki rang Lovre Kalinića. Je, slažem se. I da, takvog igrača nećeš prodati sad za milijun. Ali o Hanzu, Ercega, mislim da možeš. Dakle, nemamo što Hajduku zamjeriti. Mislim, za mene su oba ta poteza i logična i dobra, i dobro tempirana. Nemam neke zamjerke. Ja nemam zamjerku. Koja je onda perspektiva ove momčadi? Ne, šta je fali, šta ima, gdje može, gdje ne može?
Perspektiva ove momčadi je takva da u njoj igra jako puno stranaca i da se Hajduk ipak svake godine dosta mijenja igrački. Ako se to ne može riješiti, a očito ne može, onda je Hajduku potreban kontinuitet rada i sad, glupo je reći, je li to Kopić? Po prvim rezultatima bi se reklo da je. I najveći je problem što omladinski pogon, akademija, mora početi kao nekada proizvoditi igrače koji su za prvu momčad. Ne igrače koje onda pošalješ u Dugopolje bez ikakve uvrede za Dugopolje ili u Makarsku. Da, oko toga se nekako svi slažu, ali to je proces koji nije baš jednostavan i koji dodatno otežava činjenicu da se na relativno malom tržištu gdje već postoji jedan klub koji je manje više monopolizirao talent i koji ima puno bolje odnose i diljem Hrvatske i koji je već izgradio mrežu i tako dalje. Hajduk je nažalost godinama jedne potpuno krive politike, barem prema svojoj užoj i malo široj zajednici, mislim pritom na Dalmaciju i na šireg bazena, te odnose poprilično urušilo. E sad ih treba pametnom politikom vratiti, to neće ići preko noći, ali drugog puta ne. Da. Drugog puta ne. Da, mogu se složiti, mislim da s tim možemo i završiti ovaj sekund. Kao što smo već spomenuli, najviše medalja, rekordnih 39, na ovogodišnjim zimskim olimpijskim igrama uzeli su Norvežani. Iza njih sa 31 su Nijemci, a na trećem mjestu su se smjestili Kanađani sa 29 medalja. Isti je poredak i u zlatnim medaljama, samo Norvežani i Nijemci dijele prvo mjesto sa 14 zlata, dok je treće plasirana Kanada na 11, čime su Norvežani samo podebljali prednost nad Amerikancima na all-time listi medaljaša na zimskim olimpijskim igrama. Norvežani sada imaju 368 osvojenih medalja, od čega su 132 zlatne, što je 27 zlata više od SAD-a, te ukupno čak 63 medalje više. U alpskom skijanju pokupili su najviše medalja od svih zemalja, 4 u muškoj i 2 u ženskoj konkurenciji. Na veliki broj medalja posebno mogu zahvaliti skijaškom trčanju. U 12 natjecanja u muškoj i ženskoj konkurenciji pokupili su 7 zlata, 4 srebra i 3 brončane medalje, primarno zahvaljujući Marit Bjørgen i Johannesu Klebu. Nijemci su konkurenciju potukli u bobu i nordijskoj kombinaciji. Dok su u bobu uzeli sva 3 zlata i jedno srebro, u nordijskoj kombinaciji su osim sva 3 zlata u jednoj disciplini uzeli i sva 3 mjesta na postolju. Kanađani su najviše medalja pokupili zahvaljujući skijanju slobodnim stilom, gdje su u 10 natjecanja uzeli 4 zlata, 2 srebra i 1 bronzu. Tradicionalno uspješni u brzom klizanju bili su Nizozemci. Na 14 natjecanja uzeli su 7 zlatnih, 4 srebrna i 5 brončanih medalja u muškoj i ženskoj konkurenciji, što je jedno bilo 80% njihovih medalja. Ok, dakle, gotovi smo sa dvijema glavnim temama i sad idemo na vijesti. Na neke vijesti, izdvojili smo kao 4 najbitnije. Okay. Laureus je dodijelio nagrade, između ostalog za nama najvažnije, i najbolji sportaš, najbolji sportašicu, najbolji sportaš Federer. I u žena je to bila Serena Williams. Češta, je li ona nastupala uopće prošle sezone? Cijelih 9 mečeva je odigrala prošle sezone. Da. 9? Nije mi jasno. Ne, nije ni meni. Stvarno, mislim, svaka njena čast, ali jedini turnir koji ona osvojila bio je Australian Open, to je svaka čast osvojila. Ona bila je trudna, mislim, još u to vrijeme, ali osim toga nije ništa postigla prošle sezone i dobila je nagradu. Ta nagrada više ništa ne vidi. Da, apsolutno. Nikola Jokić je imao fantastičnu veljaču, znači odigrali su 10 utakmica njegovi Denver Nuggets, od toga smo vidjeli 7, ali on je imao u prosjeku 22 poena, 11 skokova i 9 asistencija, uz šut 56 iz igre, 56 za 3 i 87% slobodna. To je fenomenalno. Da, i usput je upisao 17 asistencija protiv Bucksa. Tako da Jokić je odigrao fantastičnu veljaču. Da, mislim, treba će nam on biti tema negdje u buduće, ali zapravo čini mi se da će Anthony Davis vjerojatno biti igrač veljače, ali ovo su dovoljne brojke za igrača mjesec. Plus, ne znam da li je jedan XU igrač imao ovakav mjesec ikad. To bi trebalo istražiti. Da, da, ne znam je li moguće da je Peđa imao nešto slično, onako. Da, to ćemo istražiti, ali ovo je stvarno nevjerojatno. Izdvojili smo i Eintracht Nike Kovača. A? Da, Eintracht je znači trenutno četvrti u Bundesligi, znači na mjesto koje vodi u Ligu prvaka. Osim toga, protiv Schalke igraju za prelazak u finale. U kupu, znači... Došao Gelsenkirchen. Da, Gelsenkirchen, ali eto, među 4 su i u kupu i u ligi, tako da Niko Kovač radi fantastičan posao. Da, imamo tu temu na tribini i zapravo za mene je tu ključno pitanje, znači, da li on sad mora na ljeto ići negdje drugdje?
Inače, imam tu posebnu temu jednom od sljedećih tjedana, vjerojatno kad odigraju tu utakmicu protiv Šalke, pa vidimo da li će proći ili ne. Od jednog kluba koji 20 godina je ono čardakni na nebo na zemlji napravio klub koji je stalno u gornjem dijelu ljestvice i sad se još bori za Ligu prvaka. Da. I ono, u sklopu te teme smo postavili pitanje da se ocijene treneri i Niko Kovač je sad najbolji ocijenjeni hrvatski trener. Ispred Bilića. Ispred Bilića, iako 6.8 i 6.7 je slično, ali oni su klasa iznad svih ostalih. Wenger. Arsenal izgubio 3-0 u finalu kupa od Manchester City, a ne baš pretjerano neočekivano. Ali prosto, dobili su samo 3 minuta sudačkog dodatka. Da. To je neoprostivo, jer kad gubiš 3-0, prva stvar koju trebaš reći na press konferenciji je sudac treba dati 5, a ne 3 minuta sudačkog dodatka. Da. Are you fucking kidding me? To je Wenger. Da. Za nas iznenađuje još uvijek. Tako da ono, Wenger vjerojatno na kraju sezone sigurno odlazi. I nekako su se 4 neka kandidata isprofilirala, to su Lev, Tuchel, Luis Enrique i Ancelotti kao mogući nasljednici. Moj favorit je dalje Tuchel. Da. Ne vidim bolji fit za tu kulturu kluba i ono što oni hoće i Tuchela kao trenera. Pa da, od ova 4 svakako bi izdvojio ono, Lev i Tuchel na jednu stranu, Ancelotti i Luis Enrique na drugu, kao dvojicu koja ne bi baš volio vidjeti. S time da, ako ćemo biti istinni, Lev će po meni gotovo sigurno u Real Madrid. Da, pa mislim, to su neki njegovi, Bayern München, Real Madrid, znači to su klubove koje već kivali. Tako, on je ipak će pucat na stepenicu više. Treba još spomenuti što se dogodilo relativno nedavno. Griezmann je zadnji dvije utakmice dao 7 golova. Spekulira se da je već potpisao za Barcelonu. Cerezo je rekao ne. Ali, ono, siguran sam da ne bi bilo toliko vijesti oko toga da nema već nego poludogovor. Da, još toliko specifičnih vijesti. I toliko specifičnih vijesti, tako. Sljedeći tjedan ćemo raditi Barcelonu. I to u Fantastic Four. I onda još ako dođe Griezmann, da. Mislim šta će to biti? Mora se riješiti nekoga. Da. Vjerojatno Suarez, ali... Vjerojatno Suarez. Kje ti, ko igra? E! Ko ona igra? City protiv Chelsea, ja nisam. Uvijek za City. Slažem se. Leipzig, Dortmund. To je nama najzanimljivije. Uvijek za Dortmund. Ali to treba biti fešta golova, ne? Milan Inter. Mislim, baš se poklopaju da su u lošoj seriji, ovi u dobro, ali ne vjerujem baš da će biti. A kupu su igrali 0-0. Ja bih rekao da sam najbliži opet tom rezultatu. Da, tako si mene kako će. Što su bili Milan i Lazio i Barcelona Atletico Madrid. Mislim da će Griezmann zabiti gol, eto. Pošto se priča o tome, ali 1-1 tipa. Da, oni obično odigraju 1-1. Iako Atletico Madrid baš nema povijest dobrih rezultata u Ligi protiv Barcelona, samo su ih u Ligi prvaka uspjeli. Da, od nove godine likovi igraju briljantno, tako da ako su ikad bili u situaciji da mogu dobiti Barcelona, to je onda sad. Jedna smiješna prognoza. Da li ti misliš da će Ohanza u Kini dostići 100 kila? Daj mi. Koliko sad ima? Pa mislim da ima solidnih visokih 80. Uf, pa onda sumnjam da će baš 100 kila. Mislim da je to Ronaldo, mislim, jedini koji će na neko veliko natjecanje doći. Tako je spremio, ja mislim da Ohanza je pa. Mislim da neće dostići 100 kila. Da, bar neće biti na terenu, ja sumnjam da će izdržati njegovo tijelo. Ali ima perspektivu, jel da? Ok. Kako će nas bilo zvati ako biti? Dobro, to je to. Prognoze smo dali. Ispratite nas ili ne. Do sljedećeg tjedna. Ok, ljudi, samo da vas podsjetimo na kraju videa. Ako vam se svidjelo, lajkajte, šerajte, pozovite svoje prijatelje. Ako ste novi, subscribeajte se. Jer to nam pomaže da bi ovo vidjeli i nastavili dalje. A,